Ajde u kazalište. Evo, nakon nekoliko glazbenih brojeva ponovno smo s vama. Za sve vas koji ste se tek sada uključili, trebamo napomenuti da je s nama uživo u studiju Andrija Crnković, koji je u sklopu Dadanti udruge za promicanje eksperimentalne umjetnosti izdao svoju prvu zbirku pjesama Prokockani juriš, pregažene sirotinje. Pa evo, naš razgovor smo negdje otprilike prekinuli kad smo razgovarali o Dadanti udruzi, pa ja predlažem da nam vi sada pročitate pjesmu koju ste pripremili, koja je inače posvećena predsjedniku udruge Franku Bušiću, ako se ne varam. Pa eto, izvolite, mikrofon je vaš. Hvala vam najljepše na ovoj prigodi da mogu pročitati tu pjesmu. U ovoj mojoj zbirci pjesama često su pjesme sa posvetom, što nije slučajno, premda nije uobičajeno, ali ja sam želio praktično otvoriti svoj pjesnički nerv ljudima i zbivanjima koje su ili presudno na mene utjecale ili imaju nekakav paradigmatski značaj za ono čime se mi bavimo i što nastojimo doseći i postići. S razlogom sam posvetio pjesmu predsjedniku udruge Dadanti Franku Bušiću, jer to je čovjek od kojeg sam mnogo naučio i od kojeg još uvijek učim, jer dovoljan sam pametan da i ovim godinama učim. Tako je. I ovo je pjesma koja se njemu jako svidjela i u ciklusu predstavljanja ove zbirke on ju je u nekoliko navrata kazivao, doduše ne osobito uspješno, pa iz tog naslova osjećam obvezu da je pročitan onako kako treba. Samo izvolite. Šahovski prvak koji je odmaglio sa 20 godina mlađom plivačicom, ovog puta zaozbiljno. Za Franka Bušića. Ovu partiju ne mogu dobiti, reče bivol ko biva gol. Ti si najsmireniji muškarac kojeg sam upoznala, prošapta Košuta što košta da košta. Obla je bila u svakom uvojku svoje crnooke muskulature, ta Mađarica mila najslobodnijega stila. Turnir je trajao dugo, a seks je bio tako dobar da je bivolu dao ideju za bijeg. Košuta je imala svoj repertoar zaklonjenog užitka. Vatrogasno svlačenje, oralno hranjenje i uzvišeno navlačenje. Bivol je učas zaboravio na bjesomučne analize izgubljenih dodira. Urlikom se urezao u prisoj sladostrasne udolice. Zaspao je u mliječnoj delti Košutinih latica. Nismo li sjajan lovački par, zaronila je Košuta niječno upitno niže, dok je bivol dijagonalno disao, zarivši joj ukručen pobjedonosni stijeg. Eto, čuli smo još jednu izvrsnu pjesmu iz vaše zbirke, a nisam vas pitala još kada je i gdje predstavljena zbirka. Mi smo u prethodna 2 tjedna ušli u ciklus predstavljanja. Predstavili smo zbirku ovdje u Splitu u gradskoj knjižnici Marka Marulića. Posjećenost je bila iznadprosječna, zavrtložile su se vrlo lijepe energije. Knjigu su predstavili predsjednik udruge Franko Bušić i dopredsjednik udruge Željko Barišić. Nije lapsus slučajan, to je čovjek razluđene duhovnosti, veliki splitski pjesmokras i čovjek koji je napisao briljantan pogovor i komponirao ovu zbirku, na čemu ja i ovom prigodom zahvaljujem. Zbirka je predstavljena i u Omišu, mom rodnom gradu, to je bila jedna moralna obveza koju sam osjećao, posjećenost je bila još i veća, a ugodne vibracije koje su se oslobodile su gotovo bile neprispodobive sa bilo čim što sam ja doživio do sada, a vidio sam puno toga. Dakle, kažete pozitivne su reakcije, vi ste zadovoljni? Dakako. Dobro, a evo za sve zainteresirane slušatelje, kažite nam gdje se može kupiti vaša zbirka i po kojoj cijeni?
Zbirku je moguće dobiti u knjižari Morpurgo, može se dobiti i u Plinarskoj ulici u jednoj umjetničkoj galeriji. Ja se ispričavam našem redovitom članu, nikako da zapamtim naziv te galerije, i može se dobiti u ponedjeljkom, dakle na našim Danti okupljanjima. Vjerojatno će ta prodajna distributivna mreža se u nekoliko i širiti, ali ne vjerujem da će ići dalje od toga u većim razmjerima. Evo, nismo spomenuli još jedan zanimljiv podatak. Dakle, vi redovito sudjelujete i na Dadantima i riječilištu, večerima poezije. Može li nešto o tome? Pa to su dva žarišta interesa za poetsku riječ u Splitu. Ja bih volio da mogu bez ostatka reći da su to glavni toponimi splitske pjesničke scene. Međutim, sa žaljenjem moram priznati da ne mogu upotrijebiti taj termin splitska pjesnička scena, jer tako što zapravo u ozbiljnijem smislu ne postoji, ne samo u Splitu, nego bilo gdje drugdje. Ne zbog toga što bi poezija bila gurnuta po strani, burkerirana, proskribirana. Radi se naprosto o tome da u ovo vrijeme sveopćeg ravnodušja, pohlepe, trke za novcem, svaki impuls prema nekrivotvorenoj duhovnosti je kompromitiran. I srećom imamo internet kao jedan krajnje demokratičan medij i ovo što se događa na umjetničkoj sceni Splita nije ništa drugo nego jedan impuls primijenjene glokacije. Drugim riječima, kada bi netko, ne dao Bog, ugasio internet, vjerojatno bi se našli u jednom mraku neolitske pećine. Hvala Bogu da postoji. Da, eto, nadajmo se da će se u budućnosti situacija što se tiče toga promijeniti nabolje, a recite mi, imate li neku poruku, evo ovako, za sve mlade koje zanima pisanje, poezija, koji se žele okušati nekakve lijepe riječi ohrabrenja? Pa gotovo da je suvišno to mladim ljudima reći, za razliku od moje strujaške, srednjodobne generacije koju pustoše požari koje kakvih frustracija. Ja vjerujem u mlade ljude, vjerovao sam u njih i dok sam se bavio akademskim poslom pokušao sam im prenijeti sve ono vitalno i značajno što će im pomoći u njihovom sazrijevanju, ne opterećujući ih nikakvim obvezujućim maksimama, kao što i sada ne gnjavim nikoga nikakvim obvezujućim estetikama, poetikama, niti uz takvo što pristajem. I ovom prilikom želim naglasiti da je suprotno jednom naširoko udomaćenoj predrasudi Split zapravo grad iskričavo talentiranih ljudi i da će taj genij hrvatskog čovjeka i splitskog čovjeka pronaći svoj tok i da će se raširiti u jednu deltu koja će biti na koristi nama intelektualcima, ali i svim ljudima koji pate u ovom bezdušno vrijeme s naslova svoje izvrsnosti, bilo moralne ili intelektualne, bilo oboje. Eto, to su lijepe i ohrabrujuće riječi. A kažite mi, pišete li vi trenutno, je li u planu možda neka nova zbirka, novo djelo? Ja sam izmakao onoj opasnosti da nakon prve objavljene zbirke zapravo uplovim u neku utihu, da me ščepa nekakva kriza kreacije. Ja nisam postavio tu ljestvicu očekivanja niti dopustio drugima da je visoko postave. Ova zbirka praktično nije tržišno orijentirana, ona nije orijentirana ni to da se dopadne, ona nije orijentirana ni da to da priskrbi neko poštovanje cehovskih udruga, struke. Ova zbirka je zapravo jedan krik čovjeka koji pokušava sa sebe strgnuti vlak jedne dogorjele, jedne karambolirane profesionalne uloge i baviti se onim što smatra da je u ovom trenutku srž njegovoga bića. Naravno da pišem, ima već dosta pjesama, jednom sam se neoprezno istrčao pa sam rekao da mi je produktivnost na razini 2 pjesme dnevno, gotovo da takvim iskazom obezvrjeđujete to što radite, ali ja se doista nalazim u jednom kreativnom zanosu, međutim došao sam u situaciju kada se moram vratiti tome napisanom, produbiti taj rukopis,
odstraniti sve ono suvišno, dakle prilagoditi ga onom prestižnom ekologističkom načelu manje je više, i kada taj materijal bude spreman za tisak, onda ćemo ga objaviti, i to pod ovom egidom udruge Dadanti, i imam već jedan lijep naslov. Ta zbirka će se zvati Voden snajper. Dobro, to ćemo također predstaviti kad za to dođe vrijeme. I recite mi još za kraj da vas pitam, nekakvi vaši budući planovi i želje? Moji planovi praktično su uvijek isti. Glavni plan je da ne iznevjerim sebe samog. Tako, eto, pa to je nešto najvažnije, da slijedite svoj unutarnji glas, unutarnji poziv, da ostanete dosljedni sebi. Evo, mi smo polako došli do kraja ovog razgovora, ja vam se zahvaljujem, a mislim da bi bilo najbolje i da za sam kraj, evo kako smo počeli poezijom, tako i da završimo, pa da nam pročitate još jednu pjesmu iz vaše zbirke. Hvala vam najljepše na toj prigodi, ja ću je iskoristiti 120%. Nezavisna umjetnička scena ne samo u Splitu nego i bilo gdje drugdje uvijek muči sa financiranjem, problema financiranjima i opće društvene potpore. Mi već po svojoj avangardnoj impostaciji nismo skloni ulagivanju bilo kome, pa čak ni upravljačkoj nomenklaturi, međutim držim da bi bilo uputno pročitati pjesmu koja je posvećena s dobrim razlogom jednom političaru, to je blagopokojni Ivica Račan, pjesma se zove Crveni hrast. Prošlo je vrijeme junačkih nježnosti, domovina je davna i ruzinava mistrija, ideja čije okosnice javna dalekostidnica ne prepoznaje. Ova kiflica slomljenih zagrljaja tavori pred kurvinskom rampom, što urla diplomatskim tunelima kao omraza i lukrativna zabrinutost. Godovino čista, onur snubi našu 1000-godišnju uljudbu, zlatogriv je zapad sad istočno od svega što dršće između harfe i neba. Osjećajne kućanice programiraju objet na dokuhavanje, a žut poslanik slobodu uči zjevati. Tvoja je ljubovca preslika gizdave nebuloze, ona je stavljala inčune u rasol, ona je spavala gola na gradini sivookog vazala, sada se opija time što je opojna i u nekoliko vektorski korisna, sada se uspinjena jazičava kola za prijevoz slavodobitnika, sada obnaroduje strašnu sreću primitka vlasti. Godovino časna, još rasteš po lavandi svojih hladovitih zanosa, ni orlovi zmijari tvoju javu ne gledaju s visoka. U čvrstini tvoje raskriljene krošnje biglišu zvijezde povratnice, dok revolucija otječe u zaborav dezodoranskom udvornošću kitnjastog neona. Sjenka tvoja pozna tajne prokope karameliziranih presizanja i forumaške arome opojnih zavođenja. Žir u tebi jajoglavo misli i osjeća blagorodan stjecaj čežnje, humusa i vode. Pijetlovi u tvojoj jezgri zoblju imperijalne skarabeje, to je mjesto gdje se idealisti združuju u pogibelji. Dušom i tijelom nagnućen si ulijevo, bilo da dođeš sluđen jugom, bilo da ne dođeš uskomešan olujom. I škrte su tvoje klauzule i fasadne opeke, one su odane pčelavu smorcu zaljubljivih očiju, dok tovarčić njače kroz bludno podne. Dubovino moja, primi ovaj darak ko prvu iskru pleternije vatre, srdačno te pozdravlja ova klempava luda, kojoj ne treba delikatesna